Moja Kostrena zame, lipo i velo mesto. Stare kuće su miće, od kamika načinjene. Staracon i portunon okrunjene, na vseh stran razhitane. U mejki z gromačami ograjeni, z novimi su zgradami našarani. Zdol mesta je more, plaže, miće i vele. Negdje pesak, a negdje grote i veli špiki. Volim Kostrenu, zame lipo i velo mesto. A škola je doista u ovih 15 godina odgojila i obrazovala mnoge, sudjelovala u brojnim manifestacijama i kroz razne van nastavne aktivnosti poticala druženja, prijateljstva, izvrsnost i kreativnost. Sviđa mi se ova škola i ne želim drugu, jer se osjećam ugodno i imam puno prijatelja. Volim svoju školu jer volim učiti i da se družim. U školi se osjećam sigurno jer je tu učiteljica. Najviše me veseli trenutak kada dođem u školu i jako se volim igrati levice ispred škole. Svoju školu volim iz puno razloga. Najviše zato što učimo i uz to se igram sa prijateljima. U svojoj se školi osjećam odlično i uz sve druge stvari zato što ima nogometno igralište. Svakodnevno mi uljepšavaju dan moje prijateljice, a imam ih više. Volim ovu školu, imam najbolju učiteljicu i dobre prijateljice i zato se osjećam sretno. Dolazak u školu. Do sada Lutka i ja, od sada 2+2. Do danas život bez briga, od sutra torba puna knjiga. U rukama mi je prvi broj školskog lista iz 2007. godine. Nonići su nekako uvijek od pomoći, a zbog svog velikog iskustva obično daju odlične ideje. Tako je bilo i za Broštulin, a sve ostalo je povijest. Broštulin je naziv školskog lista i novinarska skupina je godinama radila Broštulin, još dok su škole radile tiskane brojeve školskih listova. Ono što je bilo jako, jako dobro, što je naša škola kao mlada škola tijekom tih 10 godina koliko je izlazio tiskani broj, čak 3 puta bila najbolja u državi. U tom školskom listu došli smo na državnu razinu liderana, tako da baš onako jako, jako lijepa pohvala. Učenik tadašnjeg 5. razreda i član novinarske grupe Tino Margan dao je par prijedloga naziva listu. Odabran je jednoglasno baš ovaj. A koliko su vrijedno učenici radili i veselo o tome pričali svakodnevno, svjedoči dogodovština s jednim prvašićem. Ravnateljica je posjetila prvašiće u razredima, predstavila se i popričala s njima, a jedan je učenik kod kuće rekao: u školi stalno slušam Broštulin simo, Broštulin tamo, Broštulin pa Broštulin. Čak se i ravnateljica preziva Broštulin. List prati školske događaje i uspjehe, sudjelovanje u životu lokalne zajednice i realizirane školske projekte. Učenici istražuju različite aktualne teme. Tu je i Čakavski umejak, literalni podlistak popraćen najuspješnijim likovnim radovima, a dio je posvećen i stranicama na engleskom i talijanskom jeziku. Na državnoj smotri Lidrano 2014. godine 7. broj lista dobio je najveće priznanje za kvalitetu među 15 najboljih školskih listova u Republici Hrvatskoj. 2016. godine broju 9 pripalo je još jedno takvo priznanje. Stvari se u školi ne događaju, one se doista moraju planirati da bi imale svrhu i konačan cilj. Moram reći da moja prethodnica, gospođa Biserka Meškulin, je dobro ustrojila školu. Ja sam zapravo došla u jedan zdrav kolektiv koji je željan novih stvari i pomaka. Jednako tako naši učenici danas u 21. stoljeću više nisu učenici prije 50 godina. Oni imaju jasnu viziju, jasan cilj, jasne želje
kakvu školu žele. Tako da zapravo bilo je dovoljno slušati i samim time pokrenuti neke stvari. Ne bi bilo naravno ništa od toga moguće da nemamo odličnu suradnju sa našim osnivačem, Primorsko-goranskom županijom, koja ima itekako sluha za potrebe škole. A druga stvar, bitna stvar, je sinergija sa lokalnom zajednicom. Bez toga možete željeti što god hoćete, međutim postoje sredstva koja trebate osigurati, a to ne možete sami. Općina nas je podupirala i financirali su dosta izvan nastavnih sadržaja. Jedan od njih je onaj na koji sam posebno ponosna što se realizirao za vrijeme mog ravnateljstva, a to je predivan mozaik koji su kreirali učenici, a vodio ih je Matko Kezele iz udruge Ananas i ta izrada je trajala punih 5 godina, s tim da su znači mnoge generacije prošle kroz tu radionicu i djeca su to jako voljela. A rezultat je trajan i nadam se da će svi koji su u njega uložili svoj rad uvijek biti ponosni na njega. Ovo je novo izdanje u nizu biblioteka Učenici pisci i upravo u godini čitanja, 2021. ovim izdanjem obilježava se 10 godina provođenja projekta u školskoj knjižnici Osnovne škole Kostrena. Ujedno je ovo 4. zbirka ilustriranih priča, sadrži 3 autorske priče i strip koji su nastali upravo ovdje u školskoj knjižnici u slobodno vrijeme učenika na izvannastavnoj aktivnosti Knjižnični čitalački klub. Škola tradicionalno sudjeluje na čakavskim susretima od 2007. godine kada je manifestacija održana prvi put i plod je suradnje Katedre Čakavskog sabora s turističkom zajednicom i Odborom za prosvjetu i kulturu općine Kostrena. Uvijek smo njegovali čakavštinu i imali čakavske grupe, a da ne kažem kako je velik projekt zajedno sa Katedrom Čakavskog sabora Kostrene provođen svake godine čakavski susreti Kostrene. Od Opatije do Novog Vinodolskog škole su dolazile sa svojim oblicima čakavštine, sa svojim točkama i glazbenim i recitatorskim i plesnim i zaista je ozračje bilo fantastično. Škola je iste godine osamostaljenja nastupila na 11. Maškaranoj dječjoj povorci pod rednim brojem 69 i nazivom skupine Bruštulin. Sudjelovalo je 90 učenika s maskama koje su simbolizirale zrna kave, dok su učitelji predstavljali broštuline, stare strojeve za prženje kave. Tradicija se nastavila, veseli i zapaženi nastupi učenika i učitelja i tako godinama. Gale kolozi, snježne pahulje, podmorje, mornari i kapitani i brojne druge interesantne maske. Svake godine u listopadu škola tradicionalno obilježava Dane kruha na smotri Primorsko-goranske županije i svoju zahvalnost plodovima zemlje iskazuju izrađivanjem ukusnih, ali i kreativnih krušnih proizvoda koje izrađuju sami učenici i roditelji, a prezentiraju ih dolaskom na riječko korzo. 2010. godine učenici sa svojim morskim štandom na korzu osvajaju prvo mjesto za najljepši štand i predstavljaju dalje županiju na državnoj smotri povodom Dana kruha u Koprivnici. Učenje je prirodna aktivnost koja donosi radost i traje cijeli život. Da bi se smanjile neke poteškoće s pažnjom, koncentracijom i grafomotorikom, učenici 2. B cjelodnevne nastave ujutro preporučuju Brain Gym, vježbe koje usklađuju funkcioniranje svih područja mozga, tijela i uma. Imali smo predivne projekte višegodišnje koje je vodila profesorica Grbac, ali su sudjelovali svi učitelji i učenici iz svih razrednih odjela koji su se zvali Ča more more, pa Ča još more i tako dalje. More te more, rashladit, razveselit, nahranit, pogladit i bušić ti dat.
pa ga moraš voljeti i dobro poznati. Idejna začetnica projekta, profesorica Nevija Grbac, uvela je STEM u našu školu još 2009. godine i okupila učenike prirodoslovnih predmeta istražujući blago našega kraja, more i podmorje. Kvizovi, pokusi, statistika, mjerenja, predavanja u predmetnoj nastavi učenika od 5. do 8. razreda. Izmjerena je i obala Kostrene. Čak se i kuhalo, a nova kreativna jela poput juhe od kamena uz ukiseljeni motar, čaj od Petrovca i rižoto s plodovima mora zaslužili su svaku pohvalu. Tragom jednog pisma je baš bio jedan odličan projekt, a potekao je zapravo od jednog pisma još iz doba početka 90-ih kada su naši vojnici na ratištu zapravo pisali pismo zahvale za poklon pakete koje su im škole slale. I to je baš bilo onako fora jer su se oni potpisali sa nadimcima i nadnevak je bio je datum i bila je okolica Brinja ili tako nešto, tako da je to bio pravi jedan istraživački rad u koji su se uključile, dakle, prvenstveno novinarska skupina, ali i druge skupine učenika. Mi smo pronašli sve potpisnike tog pisma, razgovarali sa svima, našli se s njima, a zatim i rad prezentirali. Napravili smo jedan ogroman plakat od 4 hamera, ako se ne varam, a možda ih je bilo i više, i to nam je dugo godina stajalo u školi. Moja novinarska grupa je bila fantastična. Imala sam uvijek jako puno zainteresiranih učenika. Nekako ta medijska kultura je u našoj školi od samih početaka baš važna, zastupljena i nadam se da je korisna svim učenicima. A korisna bi sigurno bila i Mateju Subotiću, koji se danas bavi upravo filmskim snimanjem. No, on nije pohađao novinarsku grupu, već je bio državni prvak iz tehničke kulture. Sjećam se točno tog osjećaja, mislim, naravno fenomenalno je pogledati tu tablicu i vidjeti, traži se zapravo negdje u nekim zadnjim mjestima ili negdje u sredini, onda skužiš da si prvi i nije ti jasno prvi tren kako, onda shvatiš pa dobro sam to napravio. Matej je osvojio prestižnu nagradu općine Kostrena te je proglašen učenikom generacije u 2009. godini. Tu sam sjedio u ovoj susjednoj klupi ispred profesorice Smiljane Mičetić, uvijek u nekim razgovorima oko natjecanja ili nekih projekata manjih. Mislim da nije to što sam tehnički volio i što sam imao taj uspjeh, nije utjecalo to na to s čime se danas bavim, nego mi je više pomoglo u tome s čime se danas bavim, jer sam ja u srednjoj školi odjedanput otkrio zapravo prvo fotografiju, onda na fakultetu snimanje. Samo mi je taj tehnički dio pomogao da se mogu baviti kreativnim dijelom, da ne moram razmišljati o tehničkom aspektu. Nekadašnja učenica osnovne škole Kostrena, Lucija Stipanović, upravo je ovdje započela svoj glazbeni put. Ja sam nekako čula za taj zbor, odnosno nakon glazbenog je profesorica Herman vodila zbor. A ona je samo jedan dan bila mala, da te čujem. I evo, od tog dana sam ja zapravo zavoljela zbor i nastavila ići na zbor i onda malo se istakla u tom zboru i onda je tako zapravo krenuo taj Kvarnerić. Pjevački zbor 2009. sudjeluje na Kvarneriću i osvaja prvu nagradu publike i nagradu za skladno izvođenje pjesme te najbolji zavičajni tekst pjesme Našem kraju učenice Eve Ružić pod mentorstvom profesorice Danile Herman. 2015. godine nagrada Kvarnerića uručena je za pjesmu Srce mi je velo, koja je bila početna iskra za snimanje albuma na originalne tekstove i melodije. Samo par godina nakon, 2018. godine, u čitaonici je održana svečana promocija CD-a Srce nam je velo. A kad smo već kod bivših učenika osnovne škole Kostrena, Tino Margan, kojeg ste već upoznali kao čovjeka koji je dao ime školskom listu Broštulin, upravo snima ovaj video. A i njegov brat Matko također. Treba li uopće još nešto reći o našoj školi, o najvećoj sreći? U suradnji sa lokalnom zajednicom i našim donatorima nastojali smo opremiti gotovo sve učionice pametnim pločama. To nam je itekako olakšalo izvođenje ove virtualne nastave s obzirom na pandemiju COVID-a. Hol je isto tako postao multimedijalni centar gdje se naši učenici mogu spajati sa vanjskim svijetom, upoznavati neke nove sredine i pokazati što mi imamo u Kostreni kao naše vlastito bogatstvo. Pokrenuli smo jedan jako lijepi projekt Bez
busoli. Prošle školske godine osmišljen je projekt Bez busoli. On je imenovan prema pjesmi Katje Šepić-Usmijani, kostrenske pjesnikinje i dugogodišnje profesorice iz Pomorskoj školi u Bakru. Pa evo, nekako smo tako željeli da svi naši učenici od 1. do 8. razreda steknu neke ishode i kompetencije kojima će se više približiti zavičaju, toj pomoračkoj tradiciji Kostrene i eto razviti nešto da svi znaju po čemu je, što je taj brod Savana, tko je to prošao kroz Suezki kanal prvi, je li Kostrena poluotok i takve neke stvari, dakle, ovisno o dobi učenika. I taj je projekt jako lijepo zaživio prošle godine. Uključili su se svi učenici, posebno je bila zanimljivo praćenje broda, gdje su onda slali naši pomorci i snimke, i audio snimke, i nekakve koordinate i mi smo na temelju toga svašta radili. Škola od samog početka u skladu s HNOS-om daje važnost izvanučioničkoj i terenskoj nastavi. Posjećuju se izložbe, predstave, koncerti, manifestacije te tradicionalno sajam knjiga Interliber u Zagrebu na inicijativu učiteljice hrvatskog jezika Silvane Kopajtić-Zurak. Ali to nije sve. Škola je dobitnik mnogobrojnih priznanja. Ima status ekoškole, UNICEF-ova je škola bez nasilja, te provodi UNICEF-ov humanitarni program Škole za Afriku kroz razne aktivnosti u školi i izvan škole kako bi se prikupila sredstva za školovanje djece, kupnju pribora, održavanje škola u teškim životnim i klimatskim uvjetima, socijalne vještine i osvještavanje problema ovisnosti među mladima, kao i nasilja, provode se programom Hrvatskog zavoda za javno zdravstvo Trening životnih vještina. Tijekom 15 godina svoga samostalnog djelovanja u osnovnoj školi Kostrena realizirani su brojni projekti, teško ih je sve i nabrojati. Vukovar, grad heroj, Gradišćanski Hrvati, jezik i bogoslužje, Marin Držić u svijetu teatra i katoličkog dubrovačkog miljeja, Rim i Vatikan, Italija, zemlja katolicizma, renesanse i mode, Milano, Prag, Verona, Venecija, Murano, Antun Padovanski i Leopold Bogdan Mandić, Padova, brojne volonterske aktivnosti i humanitarni rad, suradnja s američkom mornaricom i mnogi drugi. Kostrenjani su izvrsni domaćini i zahvalni putnici. Naša busola uvijek je okrenuta prema uspjesima. Moram pohvaliti učiteljice produženog boravka koje su se u tome iznimno trudile i uvijek bi nas zadivile svojom kreativnošću i panoima koje su izložile u holu. I ponosna sam, evo, što sam provela vijek baš u tom zanimanju, jer to zanimanje se ne radi, ono se živi. Kostrena raste, mi smo puno toga pokrenuli, no ono za čim ćemo sigurno morati težiti u budućnosti je proširivanje škole ako želimo ostati raditi u jednoj smjeni. To je sigurno jedna od bitnih stavki, zatim energetska učinkovitost, svi znamo koliko je to bitno danas za uopće očuvanje resursa i energenata, a potom želimo i neke manje stvari kao što su uređenje školskog igrališta, kao što ste vidjeli pokrećemo prvu senzornu sobu, aplicirali smo na STEM projekte u visini od 736.000 kuna. Ukoliko to bude odobreno, planiramo napraviti učionicu budućnosti koja će na neki način moći objediniti ne samo naše učenike, nego i mlade ljude iz lokalne zajednice ovdje u školi, odakle su mnogi i krenuli, da na neki način pokažemo zajednici da ono što je danas i što možda stariji percipiraju kao igru, kao nešto što, eto, djeca gube puno vremena, da može biti itekako u korisne svrhe iskorišteno. Ja bih voljela da ova škola, osnovna škola Kostrena, bude mjesto gdje će naši učenici doista uživati zato jer su ovdje. To ne govorim slučajno, većina naših učenika, pogotovo učenika od 1. do 4. razreda, borave u svojoj školi od ujutro od 6:30 pa do kasnih popodnevnih sati, nekada i do 17 sati. Želim da se oni ovdje osjećaju sigurno, da u nas odrasli imaju povjerenje i da to bude mjesto u koje će se radosno vraćati možda jednoga dana kada budu ljudi koji će nešto stvoriti u svom životu, na što će biti posebno ponosni, baš zato što su krenuli s ovog mjesta.
Neka optimizam, vjera, ljubav i nada o ljepoti života, zahvalnost na prijateljstvu i razumijevanju. Tolerancija prema svima drugima i drugačijima bude poruka osnovne škole Kostrena svim ljudima dobre volje.